dobar dan, srebro je naše. Evo da, konačno smo osigurali to željeno drugo mjesto, napravili smo taj zadnji korak i ciljevi su evo ispunjeni. Ostaće naravno ova sezona zapamćena i taj žal vjerojatno dugo, dugo za ovim kupom, ali evo, rekao bi, uspješno smo završili, okončali tu sezonu. Da, evo, šlag na tortu, 30-23, danas pobjeda protiv Umaga. A dobro, to očekiva rezultat, s obzirom da Umag ima dosta problema sa ozlijeđenim igračima, ali bilo je teško u glavama nakon jučerašnje utakmice odigrati danas, ali evo, uspjeli smo složiti korektnu utakmicu i evo staviti točku na i pred domaćom publikom, oprostiti se od velikog broja igrača koji sljedeće sezone odlazi. Evo, ja bih se ovim putem i zahvalio na odličnoj suradnji i želim im svu sreću u novim klubovima. Nas u srijedu očekuje još utakmica u Dubravi. Pa naravno, to je najteži gostovanje izuzev Zagreba. Sigurno da će Dubrava imati veliki, veliki motiv da tu upiše bodove, no međutim, dečki su tu spremni, voljni odraditi maksimum, tako da mislim da će ljubitelji rukometa u Dubravi u srijedu imati na repertuaru dobar rukomet za pogled. Nakon te posljednje utakmice očekuje nas odmor. Kakvi su planovi za ljeto, kada će početi pripreme, znamo li to već? Pa točno se još ne zna, igrači će dobiti koji ostaju, naravno ovi novi koji dolaze dobit će programe koji će trebati odraditi. Nije još definirano točno da li ćemo početi pripreme 24. ili 17.7. Postoji sad nekakve kombinacije zbog televizije da se utakmica igra čak i ranije nego što smo planirali, tako da se nadam da neće doći do promjene termina, ali evo najranije 17.7. a u toj jednoj drugoj varijanti 24.7. još nismo definirali do kraja. Znači, nema ono dugo toplo ljeto, kratko toplo ljeto. Nije dugo toplo ljeto, već kreće evo, nakon srijede, tako da će biti, ja mislim, i previše vremena za odmor. Počeli mi 17. ili 24. Odlično, hvala lijepa. Hvala, doviđenja. Spreman, evo, i leteći deda naš Vedran Zrnić, svaka čast. Nije sezona još gotova, ali potvrdili smo i matematički ono što nam je bio najveći cilj. Drugi smo, ponovno smo vice prvaci Hrvatske. Da. Isto kao puno godina unazad, ali mislim da smo isto ove godine napravili veliki korak. Žao mi je samo što ti dečki koji su tu bili, odlazi 9 igrača koji su bili godinama tu, da nisu imali takav razvoj. Sad zbog čega je to bilo ne bi znao reći, to mora neko drugi reći, ali mislim da smo ove godine svi ti igrači su postali sigurno 40% bolji. Uz trenera Horvata i cijeli stručni štab čestito bi svim tim dečkima. Drugo mjesto i partije koje smo mi ove godine pokazali, vidjelo se da klub se diže. Mislim da moramo još puno raditi. Ja tim svim dečkima želim u nekim novim sredinama i inozemstvu puno sreće, uspjeha u životu. Odlično. Danas smo se na najbolji mogući način oprostili od našičke publike za ovu sezonu pobjedom protiv Umaga. Da, jesu, došli su i u dosta velikom broju, bez obzira što je bilo i vruće i u pola dana. Naravno, kako i mi moramo raditi, tako moraju i sljedeće godine biti još bolja podrška. Ove godine to bilo jako dobro, ali mislim ako se mi penjamo da ćemo imati još bolju podršku, još bolje navijače i da će ova dvorana i ovaj grad živjeti s nama. Odlično. Zrna, još samo kratak pogled prema srijedi, završavamo sezonu utakmicu u Dubravi. Da, ne znam koji je trenerov plan, sigurno da će dati prilike vjerovatno nekim drugim, ali opet trebamo odigrati na nekoj razini da se dobro svi oproštimo i poslije ćemo imati neki zajednički team building i da se svi oprostimo i da idemo svi svojim kućama na zasluženi odmor. Odlično, hvala ti lijepo još jednom. Hvala.